Dragi gledatelji, evo nas ovdje na Marišćini i to ne u 2012. godini gdje smo također bili ovdje sudionici jednog važnog događanja kada su bili protesti, blokade, policija je trebala doći. Jedan čovjek je stajao sa megafonom ovdje, objašnjavao svima što se to ovdje događa, zbog čega oni neće otići odavdje i zbog čega će otići. Policija ih je ganjala, dolazili su im nekakve presude doma, bilo je tu svega i svačega. Josip je sada pored mene. Josipe, šta je to bilo 2012. baš na ovom mjestu? Pa našta je 2012. godine Rijeka je dobila zabranu za pravo korištenje starog smetlišta i onda su ti smeće zbalirali i sve donijeli ovdje na plato. Ljeto, sunce grije, to ti je praktički eksplodirale su sve te vreće pune smeća, smrad neizdrživi i mi kao mještani organizirali smo se u jednu udrugu i krenuli sa protestima. Kako se zvala udruga? Udruga Krizni ekostožer Marišćina, ona i danas poprilično aktivna, ali onda je bila ekstremno aktivna, praktički radili smo od jutra do mraka. Da, neki naši zajednički prijatelji su me zvali, Leo moraš doći ovdje, mi dolazimo ovdje, ono, policija tu stoji, hrpa ljudi, ti sa megafonom, vi ste ovdje spavali noćima? Mi smo ovdje 4 noći, odnosno 4 dana, 3 noći smo bili, napravili smo potpunu blokadu ovog smetlišta, natjerali smo gradske vlasti grada Rijeke da oni praktički pregovaraju sa nama da se to otvori. Ulice u Rijeci bile su pune smeća, ali mi se nismo htjeli maknuti odavde. Jednostavno situacija bila neizdrživa. Evo i dan danas, nakon 8 godina, ovdje smrdi, a možeš misliti kako je bilo onda. Onda, da. Međutim, da se vratim još malo na tu 2012. Vi ste dobivali doma i nekakve kazne, pozive na sud, pa na krive adrese. To je bilo svega i svačega oko toga, koliko se sjećam. Pa oni su nas zapravo na taj način i makli jer su nas zaprijetili jako visokim tužbama. To su prešli bile milijonske tužbe za nas, obične građane. To je bilo stvarno jedna velika prijetnja. S time da mi smo poslije medijskim pritiskom to makli, oni su to toliko aljkavo radili da su praktički krivu osobu sa istim imenom tužili, pa ta osoba je morala dolaziti na sud i objašnjavati da nije ta osoba. Znači, čitav jedan cirkus. Ali u svakom slučaju, mi smo u tom periodu poprilično podigli svijest građana Rijeke, ali i žitelja Primorsko-goranske županije, da se ovdje nešto dešava. Da se dešava nešto loše i da je potrebno promijeniti nešto. Znaš što me zanima, oni koji su vas ganjali, da li znate njihova imena i prezimena? Iz kojih stranaka su ljudi? To je Riječka čistoća. A, to je, znači, to je Riječka čistoća koja je pod direktnom upravom grada Rijeke, odnosno SDP. Naravno SDP. SDP, znači oni su vas ganjali sa svih strana. Tako je. To je bila ta tolerancija poznata. To je poznata tolerancija, ako razmišljaš isto kao i oni. Aha, bravo, odlično. I evo onako, 2012. godina je prošla, vi ste jedan samo manji dio dobili ono što ste željeli, međutim, ovdje se cijeli niz toga događa što u biti nije na nekoj ekološkoj zapadnoevropskoj razini koju biste vi željeli riješiti kroz cijelo vrijeme. Međutim, moram reći, u međuvremenu ti si ušao u političku stranku, pa si bio i u Saboru, borio se za ekologiju, pa si bio i ovdje kod nas u županiji, borio se također za ekologiju i dalje ideš prema svemu tome, jel tako? Tako je. To je to. Pa mi smo stvarno kao udruga bili jako, jako fokusirani da promijenimo koncept gospodaranja otpadom. I podizali smo svijest građana, mogu reći da smo podigli na jednu vrlo visoku razinu, međutim, one prave promjene nismo uspjeli napraviti. Isključivo zbog toga što nam je za to potrebna volja birača. Znači, volja birača dogod je takva da i dalje u Primorsko-goranskoj županiji je SDP na čelu ove županije, ništa se neće promijeniti. Potrebno je napraviti jednu korijenitu promjenu da bi se promijenio sustav gospodarenja otpadom. Definitivno ovo tu iza nas treba maknuti. Evo, svjedok si danas da i sada smrdi ovdje i da to stvarno je nešto što treba hitno maknuti. Organizirati. Za one koje ne znaju, ti si ipak jedno vrijeme bio u Saboru, a ti si jedan od rijetkih ljudi koji je otišao iz Sabora i to prepustio nekom drugom i u biti vratio si se na svoj posao ovdje u Rijeci, što je stvarno onako super. Kako su na to reagirali ostale kolege u Saboru? Mislim, malo njih to napravio, moram reći stvarno pa, hrabro. Znači, ja sam 2 puta sam ušao u Hrvatski Sabor. Prvi mandat, onaj kratki od 10 mjeseci sam odradio. Drugi sam, znači, odmah na početku prepustio svom kolegi. Kad sam se odjavljivao iz Sabora, u administraciji su se čudili, rekli su zapravo da nikad nisu čuli da netko se odjavljuje svoj mandat predaje nekom drugom, a da odlazi u privatnu tvrtku. U pravilu su to radili, stavljali u mirovanje kad su odlazili, ne znam, u vladu, u nekakva, voditi neke državne tvrtke, ali ovakav slučaj baš da i nije bio. Ali evo, znači, da ljudima malo objasnimo, znači, veliki zaljubljenik u svoj posao, u svoju kompaniju, ali i u svoju obitelj, naravno, koja je ovdje, tako da si bliže cijelo vrijeme njima, pa je to ono stvarno, stavio si pa, prioritete ulazio, kako treba. Znači, ja sam u politiku zapravo sasvim slučajno ušao preko ovog ekološkog aktivizma i kad sam se pojavio na listi Mosta, nisam ja razmišljao o tome da ću ja uistinu ući u Hrvatski sabor, ali evo, dogodilo se. Ali u tom trenutku ja sam sa svojom obitelji razgovarao, znači, postoje prioriteti. Meni je obitelj na prvom mjestu,
posao, biznis moj je na drugom, a politika je na trećem. I definitivno, iako ja politiku proživljavam iz dana u dan, znači vrlo burno, znači stalno sam u tome, ali i dalje ostali su mi ti prioriteti. I kad mi više nije bilo spojivo biti aktivni političar, znači profesionalni političar u Zagrebu i posvećivati se svojoj obitelji i poslu dovoljno, onda sam zaključio da jedno od te tri stvari moram maknuti. Da, ali to je stvarno rijedak, to je rijedak slučaj, tako da evo, ko ima jasno posložene prioritete u biti koji bi trebali biti možda i kod svih političara, tako da bilo bi nam možda svima bolje da neko tako da razmišljaju ljudi na ovakav način. Pa moj ulazak u politiku nije bio zbog nekih privatnih interesa, definitivno ja i nakon 6 godina tako živim politiku. Mm-hmm. Sve što radim, radim iz nekakvih uvjerenja, a ne zbog toga što će meni biti bolje. Ja i svoju vijećničku naknadu u potpunosti, znači, doniram vraćanje nazad, jer smatram da nisam zaslužio. Znači, sa onolikim angažmanom u županijskoj skupštini, koliko mi županijski vijećnici tamo radimo, koliko se moramo pripremati, mi ne zaslužujemo svaki mjesec 2000 kuna naknade. I ja to sve doniram, sve to vraćam negdje nazad. Odlično. Idemo sada na onaj pravi kaos, ako se pitate zbog čega meni na majici piše da je ono kaos u biti negdje, u biti najveći kaos koji sam ja ikad vidio u životu, evo u Rijeci je zbrinjavanje otpada. To stvarno nisam vidio nikad nigdje u životu. Građani savjesni, odlično odgojeni, to lijepo sortiraju, sve naprave kako treba i onda dođu rukovoditelji službe čistoće i to sve skupa bacaju u istu baju, u iste kamione i dovoze evo ga ovdje i tu nešto malo rade, sjeckaju, sve bacaju, plastiku, papire, pale, u biti ništa ne koriste kao sirovinu. Da je to normalno. Znači ovako, grad Rijeka je posložen tako da ti imaš baje na otvorene, znači prije svega to je na javnim površinama otvoreno, ti možeš doći kao stanovnik jednog kvarta, otići u drugi kvart i ubaciti smeće, recimo obično smeće u baju za papir. Znači napravi se nekakav prekršaj, nikad nećeš biti kažnjen zbog toga jer tko te može locirati. Nema kontrola. Tako je. I znači dio toga se uspije odvojiti kvalitetno. I onda se on vozi negdje na reciklažu. Međutim, veći dio toga i kao posljedica onog nesavjesnog načina odvajanja završi ovdje na Marići. Znači sve ovdje završi, tu se prvo malo posuši, pa se posjecka i zapravo baci ono veliko brdo, tamo ne znam koliko je to moguće vidjeti. Znači ništa, sve završi u konačnici ovdje. Ovdje, znači na taj način možemo reći da je ovo dosta loše, loša organizacija zbrinjavanja otpada. Potpuno loša. Znači koncept je loš. Znači koncept je loš prije svega. Znači nijedan koncept neće biti dobar dok mi bi otpad ne odvojimo. Ono što me zanima, što se dogodilo sa znači tim otpadom koji je kod nas u gradu, zbog čega on ide u iste kamione? Ljudi su to vidjeli i snimili. Znači doslovno sve što smo skupljali mi i sortirali, pa, oni to bacili. Postavljali smo mi to pitanje i odgovor je bio upravo zbog tih nesavjesnih građana koji su obično smeće, znači onaj miješani komunalni otpad, ubacili u baju za papir. I onda to je više neiskoristivo. Znači ako omogućiš da se tako nešto može dogoditi, ti si sukrivac da se to i dogodilo. Da. I praktički oni taj papir bace ovdje jer je to više neupotrebljivo. Imamo jedan mali primjer, jedno vrijeme sam živio u Beču i razgovarao sam evo sa mojim prijateljima koji žive u Beču, što oni rade kad se tako nešto dogode. Oni su rekli da se ništa ne događa, da u tom trenutku oni uzimaju plastiku, nose znači, na mjesto za sortiranje plastike i tamo imaš dodatno sortiranje, opet i pročišćavanje svega, jer na plastici znaju biti i ona ljepila gore. I u tom trenutku kad oni to pročiste maknu, oni samo uzmu plastiku, to je sirovina koja njima treba, a ovo miću kasnije na drugi otpad. Znači to je ipak, nije to izgovor. Tako je, znači što se tiče plastike, to je vrlo jednostavno. I vrlo jednostavno za reciklirati. Sa papirom je to malo teže, jer ti kad baciš maneštru preko papira, taj papir više nije upotrebljen. Znači, mi moramo voditi brigu o tome da nam odvojeni otpad bude čist. Znači, ali čist u smislu da se ne miješa sa drugim komponentama otpada. Jer ti kad izmiješaš plastiku, papir, maneštru i ovo, ti si dobio miješani komunalni, odnosno smeće. Smeće. Neupotrebljivo. I još jedna dosta velika stvar kod nas u našoj županiji je čim malo jača bura zapuše, znači praktički svi naši gradovi i županije budu puni smeća i pune onih vrećica gore po stablima. Imali smo čak i ovaj slučaj na Rasočinama što je bilo, što se nije očistilo mjesecima. Još uvijek dan danas stoji to neko smeće od ozada u zelenom pojasu koje znači grad ne čisti. Što sa takvim parcelama? I toga ima jako puno u našem gradu. Ne znam, kod različitih trgovačkih centara, onda kod željezničkog kolodvora iza punje smeća u samom središtu grada. Znači, kako ti, to riješiti? Buro nećeš zaustaviti. Bura će ako nađe smeće koje nije prikladno odloženo, ona će ga otpuha. Pa ovdje, znači ona šuma dole što se vidi iza Marićina, ona je puna vrećica od smeća svačega, upravo zbog lošeg koncepta gospodarenja, odnosno loše se radi sa time. Otpad treba odvojiti, treba ga individualizirati, to znači ti danas struju i vodu plaćaš onoliko koliko potrošiš, a smeće, znači ti tvoj susjed može da plaćati istu cijenu smeća, ti odvajaš 80%, a on ne odvaja ništa, pa to nije u redu. Znači mora se, da bi se ljude potaknulo na odvajanje otpada, naravno, prvo treba podizati svijest, međutim, drugo treba
izgraditi sustav mehanizama kako da se njih motivira, odnosno kažnjava ako to ne rade. I to nije, znači odvajanje otpada i očuvanje korisnih sirovina za otpada nije nekakav hir. Mm-hmm. Znači on je nama nužnost, pogotovo u Europi gdje smo mi siromašni sa prirodnim sirovinama. Mm-hmm. Znači mi moramo voditi brigu o tome da više puta zavrtimo kroz proizvodne cikluse sav taj otpad. Pa, cijela Europa, znači čak smo dodijeli hrpu direktiva koju kažu idemo prema kružnom gospodarstvu, mm-hmm. kružnom gospodarstvu. A bojim se da velika količina političara uopće ne razumije što znači kružno gospodarstvo. Ono što još uvijek govorimo, neke pozitivne primjere, to nam je Cresevo, gdje stvarno postoji kartica za zbrinjavanje otpada i ljudi koji to rade već godinu i pol dana. To na Krku je isto jako dobro riješena situacija, a kod nas evo u Rijeci nije. Znači u našoj županiji ipak imamo dobre primjere. Imamo mi dobre primjere, znači pogotovo Krk koji je bio pionir svega toga, znači u vrijeme kada je, kada to, mogu reći, nije bilo ne samo nepopularno, nego je bilo protivno zakonu. Oni su namjerno prekršili zakon da bi napravili kompostanu, da bi pokrenuli ciklus dobrog gospodarenja otpadom. Možemo to kopirati od njih, ili? Ma naravno, znači možemo to, ali možemo još bolji, znači ja bih dao tu možda provedbeni još bolji projekt, a to je ona u Prelogu. Mm-hmm. Gdje su oni u 3 godine došli do 60% dvojnog prikupljanja otpada. Mm-hmm. Sad su na 70%. Znači, oni idu jako progresivno napred zbog toga što su prepoznali kako treba sustav posložiti. I naravno, vrijeme kad su krenuli je bilo politički puno povoljnije nego kad je krenuo Krk. Ako uspijemo proći kroz županiju i u županiji osvojiti veći broj, znači, mandata, hoćemo li to moći izvesti u 4 godine? Ukoliko budemo imali vladajuću većinu, odnosno budemo dio vladajuće većine, onda mi možemo jako puno napraviti. Mm-hmm. Znači, na samoj županiji nisu odluke kao što su na jedinicama lokalne samouprave. Mm-hmm. A to znači gradovi i općine, oni donose baš odluke o gospodarenju otpadom, a mi ćemo donijeti nekakav plan gospodarenja otpadom na nivou županije. I tu već možemo napraviti korak napred. Evo, zadnje pitanje, s obzirom da ćemo sasvim sigurno biti u skupštini naše županije, da li možemo poticati ostale naše kolege iz ostalih stranaka, da i oni isto se malo probude pa da zajedno to ipak bi to trebalo biti jedan opći. To je nešto što ja radim kontinuirano i u ovom vijeću, znači prijedno pola godine, inicirao sam posebnu točku dnevnog reda na županijskoj skupštini, na kojoj je u konačnici usvojeno jednoglasno, znači tu je recimo doprinos tog da prenesemo ideju dalje, znači jednoglasnu odluku da tražimo zatvaranje Marišćine. I također da se ispita zdravlje mješta na koji žive tu u okolici, da vidimo koliko je Marišćina utjecala na pogoršanje našeg zdravlja. Zdravlja. Odlično, držimo palčeve, znači svima nama da uspijemo u svemu tome. Naravno, tebi puno sreće u daljem tom radu i privatno, i ono što smo rekli. Sreće. Hvala lijepa, treba će nam obojici puno sreće i evo, nadam se da ćemo za našu županiju napraviti najbolje što možemo. Hoćemo.